Bivša zadrugarka Anđela Đuričić je nakon šest mjeseci rada na jednoj televiziji dobila otkaz, a na koju je odnedavno prešla da radi Dušica Jakovljević, nakon otkaza na Pinku. Anđela više neće biti voditeljka, prekinuta je saradnja sa njenim poslodavcima, dobila je otkaz, otkrio je izvor koji je dobro obavešten. Na društvenim mrežama povela se polemika o Anđelinom otkazu, a mnogi smatraju da je za njega zaslužna voditeljka Dušica Jakovljević, kao i da se verovatno vraća u reality, zadruga, elita. Da li je Dušica Jakovljević uticala na otkaz Anđele Đuričić? Zapitali su se fanovi realitija na društvenim mrežama. Indirektno dan, mala se očito povukla, to joj je super potez, sad će Anđela na Red TV, iste kao njoj ugovor, kako sam danas čitala. A piše se da ulazi u elitu. Možda kad uđe zvezdan, da i ona uđe, moje mišljenje je da je Anđeli istekao ugovor, a da ga zbog dušice nije produžila, sigurno ulazi u elitu, samo su neki od komentara. Podsjetimo, do sukoba između Anđele i dušice je došlo jer je crnogorka pobesnela zbog dušićine reakcije u emisiji Narod pita kada se voditeljka iznenadila zbog njene slike u kupačem kostimu i poruke koje je pisala uz nju. Reč je o fotografiji na kojoj Anđela pozira na bazenu, u kupačem, a koju je objavila jedna fan stranica uz opis Pozdrav za porodice Slavnić i Čurčić. Iako je dušica nijednim komentarom nije uvredila, Anđela se ostrvila na nju, zapretivši da će izneti sve što zna. Tek na polju se vidjelo koliko ona nije imala profesionalan odnos prema meni kao prema zadrugaru, nego je lečila lične frustracije na meni. Ne znam koji je razlog tome. Neprofesionalno je da na televiziji sa nacionalnom frekvencijom jedna voditeljka uzme fotografiju samog Instagram naloga, ali je ista objavljena i na nekom drugom nalogu i sa tog profila je napisana poruka, pozdrav za porodicu Slavnić i Čurčić to je verovatno bila sprnja sa tog profila. Ona je to predstavila kao da sam je ja to lično objavila sa svog Instagrama uz tu poruku. To me je jako iznenadilo zbog toga što je ona neko ko se predstavlja da 20 godina radi taj posao, rekla je tada Anđela, te optužila Jakovljevićevu da se služi lažima.